Evo jedna ozbiljna tema koja zahtjeva jedan svoj poseban video. Juče smo o ovome ozbiljno pričali u live -u, međutim želim snimiti i ovako da ostane za svih. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, jedna kratka tema. Ne volim da se izgubi u lajvovima koji traju po sat i po dva vremena i zato želim izdvojiti ovu temu i da se s njom ozbiljno bavimo. Zanimaju me i vaša mišljenja, tako da vas od srca pozivam da se uključite u raspravu. Zanimaju me i vaša iskustva. Napišite dolje u komentarima slobodno što vi mislite o ovoj temi naravno. Dodajte jedan like. Jedan like puno će pomoći u razvoju kanala, hvala vam, najljepša kanala kripto teme, tako da ako ste novi na kanalu, ako ste novi u kripto svemiru, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, vjerujem da ćete biti zadovoljni sa sadržajem koji ovdje kreiramo. Ovako, mene zanima iskreno i ne mogu, ne mogu jednostavno pojmiti da među nama postoje ljudi koji rade, trude se, bore se da zarade za svoj život, za kruh svoga djeteta, za obitelj, odlaze svaki dan na posao, prodaju svoje vlastito vrijeme od svog života. Znači, kad vi radite neki posao, vi prodajete svoje vrijeme tom poslodavcu za novac. Trudite se, dižete se ujutro i tako dalje, borite se i onda dođete na internet i svoje financijske odluke, svoj život znači, svoj novac, svoj teško stečeni novac, svoje financijske odluke vi donosite na osnovu mišljenja ljudi čije ime i prezime ne znate, Čiju sliku ne vidite, čiji identitet ne poznate, koji se skrivaju po Twitteru ili ko zna gdje. Vidjeli smo jučer podatak, onaj BNTH, u, u 30 minuta je skupio 70 i nešto Ethereuma za tamo neki pre-sale. Ovi mu pogledali adresu, milijuni, milijuni dolara mu stoje na adresi. Znači, ljudi danas odu na društvene mreže, na Twittere, na Telegram grupe, na Facebook grupe i tako dalje i svoje odluke donose na osnovu što je rekao, pokazao ili napisao netko koga oni uopće ne poznaju, čiji identitet ne znaju, ne zna uopće ko je, da li je to on, da li su oni, da li neka organizacija, da bilo ko. Jednostavno mislim da smo previše požurili, da smo previše potrčali, da trebamo ipak malo stati na loptu i malo više zagrebati u ovu priču, jer kripto je puno više od otvori društvene mreže, pogledaj koje što je napisao i idemo mi brzo to kupiti. Ili pogledaj što su oni napisali ili tako dalje. Moramo stati na loptu, moramo grebati po ome, moramo istraživati, moramo skuhat kavu, moramo se dignuti u 6. ujutro u sedam, evo sad je sedam i minuta je kad ja ovo sad snimam, sedam i ujutro. Ovaj, I moramo grebati po ome puno više nego što mi mislimo da bi iz ovoga mogli profitirati. Jer ovakve stvari mogu biti samo nagazne mine za, za svih, definitivno. Hvala vam najljepše i napišite mi što vi mislite u komentar. Pozdrav!